Dobar dan i veliki pozdrav. Danas govorimo o ljubavi i tema je danas da li je moguće u isto vrijeme voljeti dvije osobe ili je to ipak malo čudno, malo neobično, da ne kažem malo šizofreno, i da zapravo čovjek koji voli dvije osobe je pitanje onda da li zna šta je ljubav. Neću danas nikoga da osuđujem i nije mi namjera da nikome sudim. Znam da život nije uvijek jednostavan i da nije crno-bijel, ali jednako tako moramo imati svijest o tome šta je ispravno, nešto što se danas vidi kao učestala potreba i pojava, ne znači da je ispravna i ne znači da je poželjna. I ako ste trenutno u odnosu koji vas ne ispunjava, u kome ste nesretni, usamljeni ili tužni, poslušajte ovaj video, možda ćete shvatiti da taj odnos treba popravljati, a da ne treba dovesti treću osobu i napraviti jedan trougao koji će biti povređujući za sve one koji su u njemu. Tako da, ako niste možda razmišljali na ovu temu, ja ću danas reći nešto o tome. Nadam se da će vam pomoći ako i sami razmišljate o tome, ako ste se našli u takvoj situaciji, ili će vam možda ovo što ću reći pomoći da imate svoj stav i da jednostavno razmišljate o tome možda i na drugačiji način nakon ovog svega što ću danas da kažem. Zato vas molim da ostanete sa mnom do kraja, vjerujem da će vam koristiti i eto tako da ćete možda provesti ugodno vrijeme sa mnom na ovom kanalu. Već sam pričala, znači, šta se dešava kada smo svojevoljno pristali da budemo treći. Ali danas, znači, govorim o tome šta se dešava ako smo mi osoba koja ima još jednog partnera pored ovog u kome je trenutno u odnosu ili u nekom zvaničnom odnosu, recimo kao što je brak. Da li je moguće, znači, da jedan čovjek ili jedna žena može voljeti dvije osobe i da li je to potpuno ok i u redu? Češće mi dođu muškarci koji se kunu da obožavaju svoju ženu i da je jako vole, ali dođu najčešće upravo zato što su je prevarili. I to je žena saznala i onda negdje pokušavaju da riješe taj problem i da nekako nastave život nakon te prevare. A može li neko ko zaista obožava svoju ženu varati je sa nekim drugim? Ili ne može? Ili obrnuto, kažem, češće su muškarci, ali i žene su isto tako neko ko ima pored muža još jednog partnera ili pored partnera s kojim je u vezi još jednu osobu s kojom se viđa. Uvijek postoje, kažem, razne pojave. Danas je ta pojava postala normalnost u društvu. Ali, kažem, zato što se često dešava, ne znači da je ispravna i ne znači da je u redu. Danas je gotovo nemoguće čuti na radiju neku pjesmu koja ne pjeva o tome, ostavi je tamo pa dođi poslije po mene, dodirni me nogom ispod stola da dok nju grliš da ne vidi ona, što je strašno. I to se nekako tako uzima kao jedna nova normalnost. Ne može biti po meni normalno jer Bog je stvorio Adamu Evu, a nije stvorio Evu i Milevu. Tako? Tako da mislim da svaka žena koja pristaje na taj trougao i svjesna je toga, a i muškarac koji ulazi u takve odnose, ili žena, opet kažem, nebitno, ima problem zapravo, ima veliki problem. Žena, ako zna, ima problem sa svojim dostojanstvom, jer znamo i da je postojala i Lilit koja je bila prva Adamova žena, ali ta Lilit nije pristala na položaj koji je podređujući, nego je htjela da ima ravnopravan položaj sa Adamom i zbog toga je istjerana iz Edena. Ali danas mi se čini da Eva i Mileva nisu dovoljno dostojanstvene. Da žena ženi često radi nešto što ne treba, a i da muškarci malo pogrešno doživljavaju ljubav. Možemo li, znači, biti vjerni jednoj osobi? Ili ako se pitamo, to bi bilo kao da se pitamo može li mladoženja ostati trijezan na svojoj svadbi. Pa naravno da može. Ako inače ne pije ili ako je odlučio da će ostati trijezan. Znači, potpuno je jasno da čovjek ima više kognitivne sposobnosti, da može da donese odluku. I
Jednostavno, ako imamo svijest koliko ćemo povrijediti drugu osobu takvim ponašanjem, ili ovaj mladoženja ako zna da će upropastiti svoju svadbu ako je pijen, da će napraviti problem svima onima koji su došli na svadbu, da će upropastiti jedan poseban događaj u svom životu, naravno da će izabrati da ostane trijezan. A jednako tako i čovjek koji je svjestan koliko je važna osoba s kojom je, koliko je važna ljubav, koliko je važno da tu ljubav čuva i njeguje, jednako tako će donijeti odluku da je važno i da je sačuva. I bit će svjestan da će morati da se žrtvuje i da se istinska i da se sve prožimajuća i prava ljubav mora čuvati, jer je to nešto što se ne dešava svaki dan. I to znaju upravo oni koji su usamljeni. Kao što mnogo nas zna da je strast nešto što se lako može doživjeti, da se tijela lako slože, ali da je malo ljudi koji su doživjeli pravu ljubav, a još manje onih koji su je uspjeli od svih tih iskušenja obraniti i sačuvati. I zato ja mislim da čovjek koji je svjesan vrijednosti prave, sve prožimajuće ljubavi, istinske ljubavi i značaja te ljubavi u njegovom životu kao neke najveće vrijednosti koju može steći u svom životu, itekako će se odlučiti za vjernost i itekako može biti vjeran. I zato je vjernost rezultat odluke svjesnog čovjeka, zrelog čovjeka, rezultat njegove časnosti, njegove moralnosti, ali prije svega stvar odluke da nikada neću uraditi nešto čime ću povrijediti čovjeka koga volim, čovjeka koji mene voli i koja jednostavno je kao ljubav nešto što je svetinja i najveće blago koje čovjek ima u životu. Jer gledajte, znači da može, ali tako znači da odluči i tako da ima kapacitet da voli. Danas se mnogo stvari naziva ljubavlju. I osoba s kojom smo u ljubavlju treba da bude u ljubavi, treba da bude neko s kime smo tu za cijeli život. Jer takva ljubav jedino može da ispuni čovjeka. S druge strane, prošli put sam rekla milion puta s druge strane. Ja opregledavala sam svoj video kad sam ga tek postavila, najradije bi ga bila, ne bi ga ni stavila. Znači, toliko sam puta, ne znam šta mi je bilo. S druge strane, pa s druge strane. Ali dobro, znači, pitanje vjernosti je uvijek znači stvar odluke. Ali je pitanje vjernosti i svijesti šta ljubav jeste, kao i svijesti o tome u kojoj punoći ja nju mogu živjeti i koliko sam ja zrela osoba da je živim ili ne. I sad će neki naravno reći, ma o čemu ova priča, pa ljubav ima razna lica, svi mi drugačije doživljavamo ljubav, svi imamo svoju viziju ljubavi, šta ona zna, šta je za mene ljubav. Istina je da je svako od nas sposoban i ima pravo da voli, pod navodnikom ću staviti to, na svoj način. I da svako od nas ima svoje viđenje ljubavi. I upravo u prilog tome govori i knjiga, i opet ću je pomenuti, Zorana Milivojevića, Formule ljubavi, gdje postoji upravo toliko zabluda o ljubavi za koje ljudi vjeruju da je ljubav. Ali to je ljubav samo dok tom ljubavlju ne povređujem drugu osobu. Jer naša sloboda da se ponašamo na određeni način, odnosno da volimo kako mi mislimo da je u redu, je ljubav koja, odnosno sloboda koja završava tamo gdje počinje ljubav onog drugog čovjeka, sloboda onog drugog čovjeka, gdje počinje poštovanje one druge osobe zapravo, koja ne smije da trpi posljedice te naše ljubavi, odnosno te naše slobode da mi određujemo šta je ljubav. Ako neko našu ljubav doživi kroz bol, kroz patnju, onda to nije bila ljubav. Mi ne možemo govoriti da mi znamo da volimo. I zato ako se pitamo da li je moguće i u redu voljeti dvije osobe u isto vrijeme, reći će svi oni koji su varali, svi oni koji su u takvim vezama, da je moguće.
Reći će zato što su svi oni površni u svojim emocijama. Svi oni su plitki u toj emotivnoj povezanosti sa partnerom. Reći će materijalista. Zašto materijalista? Pa zato što je taj čovjek fokusiran na potrebe svoga tijela. Zato što taj čovjek će najčešće ljubav svoditi na uživanje. I sve će podređivati tim svojim potrebama. Ali reći će i šta ima loše u tome da udovoljiš sebi, da bi bio sretan. Zar nije važno da čovjek bude sretan? Ali ajde onda da ozvaničimo i odobrimo i pedofiliju, da odobrimo silovanja, ubistva, i ti ljudi samo žele da zadovolje svoje potrebe za ljubavlju i da budu sretni. Ajde onda da otvorimo vrata ludnica, vrata zatvora, neka svi iziđu i zadovoljavaju svoje potrebe. To naravno da nije okej. I da nije okej, reći će svako ko je iskusio takvu ljubav. Jer to ljubav nije. Svi oni koji su bili varani, svi oni koji su se ne svojom željom našli u takvom trouglu, svi oni koji su trpjeli posljedice takve ljubavi i takve slobode, takvog stava da je to okej, svi ti ljudi će reći da to nije u redu. Da takve slobode koju je neko sebi dao ne može se nazvati ljubavlju čovjeka koji voli nekoga. I neko ko to radi, ko je osjetio ljubav prema jednoj osobi, pa onda drugoj osobi, on će smatrati da je to normalno. Ali ta osoba samo udovoljava svojim sebičnim potrebama i porivima. Jer, gledajte, ako se osjeća ljubav prema jednoj, dvije, tri, 15 osoba, kada su partnerski odnosi u pitanju, onda to što ta osoba naziva ljubavlju, to ljubav nije. Ona površne osjećaje, dopadanja, seksualnu privlačnost naziva ljubavlju. To nije ljubav, niti se to može zvati ljubav. To su samo površni osjećaji koje neko ima i to su samo neke strasti, požude, žudnje. A ako mislite da je to moguće, evo, postavit ću vam par pitanja pa odgovorite iskreno sebi na njih. Da li su te osobe koje su bile sa vama u ljubavi, da li su se one osjećale potpuno ispunjene i sretne? Koliko god da ih je bilo. Da li vi zaista vjerujete da su te osobe doživjele punu raskoš ljubavi, onu sve prožimajuću, pravu? Da li vi vjerujete da su one imale osjećaj vaše potpune posvećenosti? Ili to ipak nije tako bilo? Da li su u istoj mjeri mogle da osjećaju tu vašu ogromnu ljubav i strast? Ili možda u isto vrijeme niste vi mogli u istom dijelu dijeliti ni jedno ni drugo? Ja vjerujem da se nisu osjećale dobro, da nisu osjećale niti vašu apsolutnu posvećenost, niti tu potpunu sve prožimajuću istinsku ljubav. A ja vjerujem i da ste se vi osjećali jako rastrzano, jako napeto, često sa velikim osjećajem griže savjesti i krivice i da niste bili baš uvijek cijelo vrijeme sa oba partnera sretni. I onda o čemu mi to pričamo? Svi smo pročitali na društvenim mrežama izjavu Johnnya Deppa koji je rekao da ako biraš između dve osobe da izabereš drugu, zato što da je opcija bila i da si zaista volio samo prvu, ta druga nikad se ne bi pojavila kao opcija. Jer gledajte, uvijek će se neko nama dopasti. I potpuno je normalno da nam se neko dopadne. Čak i kada imamo partnera, ima toliko šarmantnih, ima toliko harizmatičnih ljudi, ima toliko prelijepih žena i muškaraca, da ne možemo da ne primijetimo nekoga ko je takav. Ali gdje ćemo dalje i kuda dalje s tim, to sve zavisi od nas. Neko nam se dopadne i tačka. Toliko. Ako je naša odluka da budemo monogamni, da budemo vjerni, jer ne želimo da povrijedimo osobu do koje nam je stalo, prema kojoj osjećamo ljubav, koju izuzetno poštujemo,
onda ćemo jednostavno tu se i zaustaviti. Ali ako nismo takvi, onda ćemo nastaviti dalje. Nastavit ćemo sa flertom i možda ćemo ući u paralelnu vezu. I onda ćemo tako i tekako povrijediti osjećanja osobe za koju tvrdimo da je obožavamo i da je volimo. A na tome se nikad neće sve završiti. Jer ne povrijeđujete samo tu osobu koju volite, vi ćete povrijediti sve. Vi ćete povrijediti i svoju djecu i ogromna je povrijeđenost i djece i partnera koji je doživio prevaru roditelja ili partnera drugog s kojim je u braku. Tako da je potpuno u redu primijetiti da je neko i privlačan i lijep i reći kako je ovaj muškarac privlačan ili kako je lijepa žena. I ako želite, možete to iskomunicirati, čak je i normalno iskomunicirati jer ne treba da druga osoba bude ljubomorna na to. Ali ako nastavite dalje, to nikako nije znak vaše ljubavi, nego znak je to vaše spremnosti da povrijedite. To je znak vaše sebičnosti i to je znak da vam je isključivo stalo do sebe i da vas nije briga kako će to utjecati na daljnje odnose i šta će se dalje dešavati. To znači da vi ne čuvate ljubav. To znači da vi tragate za zadovoljstvom i za svojom ličnom srećom i da ste zapravo sebični. Bez svijesti o tome koliko to može pogrešno biti, bez razmišljanja o posljedicama, da ste jednostavno nezreli i neodgovorni. I zato je to pogrešno. I onda ako vam se neko dopadne, onda je potpuno u redu da vi napravite izbor. Ako procijenite da je taj neko novi, daleko značajniji i vrijedniji nego što je to vaš partner, ako osvijestite da svog partnera volite, ali ako ga bar dovoljno poštujete da znate da će ga boliti i da će patiti, dugujete mu bar iskrenost da ga upoznate s vašom odlukom i da najprije raziđete se. Pokušate najprije u stvari popraviti odnos ako škripi, a ako ste dali svoj maksimum i ako jednostavno nema kapaciteta da se nešto mijenja, onda jednostavno trebate razići se. Jer ako volimo više osoba u isto vrijeme, onda ne dajemo ni jednoj svoj maksimum. Jer teško je da čovjek koji je potpuno se posvetio nekome može imati još kapaciteta da daje drugima i da voli još više. Ali ako to radi, onda je činjenica da je i sa tom prvom osobom u površnim odnosima i onda je može, onda i tekako moguće da voli njih više. Znači, ukoliko vas neki odnos ne ispunjava, ako ste tužni, ako ste usamljeni, ako ste sve pokušali, ne treba da pristajete na trpljenje, ne treba da se odričete neke svoje ispunjenosti, sreće i zadovoljstva, ali ne smijete ni povređivati, ni ugrožavati nikoga na bilo koji način. I gledajte, ako vam je dosadno, ako vam nije zabavno, ne možete stalno zvati goste da vam uvesele svojom prisutnošću dan i da daju sadržaj vašem životu. Naravno da ne možete. Na kraju krajeva, tako ne možete ni uvoditi druge ljude u vaš odnos ako ste nečim nezadovoljni. Jel' tako? Onda morate ili da date smisao u svom životu kroz partnerski odnos postojeći, ili da gradite novi život u kome će biti drugi partner i da jednostavno gosti kad dođu, da i odu, a ne da ih stalno zovete. Jer gledajte, ako ste nekoga zvali kao treću i pozvali u svoj život kao treću osobu, neće ni ona biti zadovoljna vašim gostoprimstvom. Jer uvijek ako se ne posvetimo u potpunosti gostu, mi smo loši domaćini. Tako da život se opet vrati u iste tokove i opet mi ostanemo sami sa nekim. I zato o tome treba imati svijest i razmišljati o tome prije nego što se desi sve ono što nismo planirali, nismo htjeli i dok se ne nađemo u nekoj situaciji koja nije, ostavi je, dodirni me nogom ispod stola i tako dalje, što su tekstovi današnjih pjesama, nego je zaista realan život u kome svi pate.
Eto, toliko za sada. Nadam se da će vam ovaj video služiti. Možda ćete to razmisliti ili vam je malo skratio upravo to vrijeme ukoliko vam je negdje dosadno i ukoliko nemate trenutno nekih sadržaja koji vas vesele ili kojima ste ispunili dan. Eto, neka to bar bude ovaj video. Veliki pozdrav i svako dobro.